Rudina Radončića da nam se obrati. Selam aleikum i dobro večer, draga braće i sestre. Hvala vam što ste u ovolikom broju sa ovako pozitivnom energijom danas sa nama. Savez za bolju budućnost, bit ću vrlo kratak, hladno je. I stranke demokratske akcije prije godinu dana napravili su koaliciju. To nije koalicija, to je snažan patriotski blok koji je u stanju da zaštiti Bošnjake, ne na štetu Srba, Hrvata i drugih, i da povede Bosnu i Hercegovinu ka evropskom putu. Političari tvrde da se ne može bez njih, pa su nas prijatelji ili kolege, ili još bolje rivali iz SDP-a i Demokratske fronte ubeđivali da bez njih, crvenih i narandžastih, Bosni i Hercegovina nikad neće dobiti evropsku kartu. E pa da znate, zahvaljujući SDA-u, SBB-u i HDZ-u, mi smo prošle sedmice dobili poziv i kredibilnu aplikaciju da se pridružimo Evropskoj uniji. Zahvaljujući tome što smo napravili red, mir u federaciji. Mi smo napravili opciju da za nekoliko godina mi i naša djeca budemo članovi Evropske unije. I to je možda najveći posao koji smo uradili. Počeli smo da otvaramo tunele, da gradimo hidrocentrale. Prioritet nam je brza cesta koja će krenuti ka ovom gradu. Mi želimo da naredne dvije godine, 17. i 18. budu godine najviše, najveće izgradnje od rata na ovamo. Nemojte misliti, vi znate da sam ja građevinar, da ću ja davati lažna obećanja. Ja vam odgovorno kažem, Bosna i Hercegovina će postati najveće gradilište u regionu u naredne dvije godine. Također, želim da pozdravim vašeg sadašnjeg i budućeg načelnika. Zašto sam siguran u tu pobjedu? Mi smo stranka koja želi da liči na sebe, a manje na druge. U politici i u životu se mora vratiti riječ. Kad date riječ, dok je ne izgovorite, vi vladate njome. Kad je izgovorite, ona vlada vama. Mi smo dali riječ da ćemo imati zajedničke kandidate u cijeloj federaciji i SDA i SBB napravit će apsolutnu pobjedu za zajedničke kandidate za načelnike. Koliko smo tu složni, koliko tu navijamo, toliko ćemo moliti da date glasove za naše općinske vijećnike. Mi kao SBB imamo posebnu listu i samo jako općinsko vijeće ili općinsko vijeće, kako ko kaže, može da gura grad naprijed. Podržimo našu listu, vidjet ćete, radi se o mladim, uspješnim, referentnim ljudima. Radi se o lijepim ljudima. Radi se o takvim pojedincima koji mogu obezbijediti da ovaj grad ide naprijed. I još nešto, znam ja ima tu onih rivala i to svugdje pokazujem. Tamo gdje se udruže ove dvije boje, plava i zelena, nema prostora za crvene, narandžaste, ultraljubičaste, samostalne, neovisne i neovisne od paveti. Mi pobjeđujemo, naš nijet je iskren, a takvima Bog pomaže. Hvala velika, volim vas, hvala velika.